U staroj jezgri grada Kastva poduzetnički inkubator Kaspi otvorio je svoja vrata. Namijenjen je poduzetnicima, početnicima i mladim poduzećima. Ovdje znači će biti mjesto gdje će mladi poduzetnici, mladi ljudi, ljudi koji imaju ideje, pokušati tu svoju ideju pretvoriti u stvarnost. Osim prostora, inkubator će korisnicima pružati potporu u ranoj fazi razvoja poduzetničkih projekata nizom poslovnih usluga i resursa. Ono što mi korisnicima, osim onog najbitnijeg dijela, osim pružanja edukacija, savjetovanja, prezentacija, radionica, nudimo i cijeli niz mentorskih mreža, odnosno stručnjaka, trenera koji će njima biti raspolaganju skoro 0 do 24. Otvaranje je održano u sklopu prve manifestacije Kastav Smart City, koji okuplja stručnjake, građane, ljude iz svijeta javnog i privatnog sektora te akademske zajednice. Bogat program uključen iz predavanja, panela i radionica. I to zapravo sve na istu temu, a to su digitalna i zelena tranzicija, odnosno, ajmo reći, planiranje gradova budućnosti. Održano je i predavanje pokretanje poslovanja i osnove poduzetništva. Predavanje kako u stvari se mogu financirati kroz samozapošljavanje i kako otvoriti svoju firmu, kako mogu napisati poslovni plan, izvući novce iz Europske unije. Započelo je i maratonsko hakatno natjecanje u sklopu kojeg prijavljeni rješavaju probleme koje je zadala gradska uprava. Predstavljanje radova i službeno proglašenje pobjednika održat će se sutra na Trgu Lokvina od 15 do 17 sati.